HDZ-ov izborni program konačno je predstavljen javnosti. Predsjednik stranke Andrej Plenković obećao je gospodarski rast i nova radna mjesta. Čak njih 180 tisuća ako uspije formirati vladu. Bolji život obećali su i umirovljenicima, radnicima, učenicima, poduzetnicima, profesorima, rodiljama. Predsjednik HDZ-a u zagrebačkoj Mimari dočekan je pljeskom. Kao i HDZ-ov izborni program, čije je predstavljanje nekoliko puta odgađano. Naš program je, kao što vidite, vjerodostojan. Ovo je sažetak. A u 108 stranica dugom programu HDZ obećava veće plaće i mirovine. Ostvarit će gospodarski rast od 5% i kreirat ćemo 180 tisuća radnih mjesta do 2020. godine. Neoporezivi dio plaće planiraju podići na 3750 kuna, mirovine za 5%. Proširit će, kažu, porezne razrede i sniziti najvišu stopu na dohodak na 36%. Govorimo o situaciji da praktički dohoci do nekakvih 6 tisuća kuna praktički neće biti uopće u poreznim škarama. Obećavaju nižu stopu PDV-a kao i onu u poljoprivredi na dječju hranu te pogrebne usluge. Konverzija švicaraca za njih je završen postupak. Dobre vijesti za blokirana najavila je Ivana Maletić. Neće biti ovrhe nad jedinom nekretninom, a otpisat će im i dugove. Do visine jedne prosječne plaće, znači glavnica u toj visini sa pripadajućim kamatama, odmah ide otpis tog duga. HDZ obećava i delimitiranje rodiljnih naknada za drugih 6 mjeseci. 7500 kuna za svako novorođeno dijete. Plaću odgojiteljima s 4 i više djece, alimentacijski fond. Zdravlje tvrde neće poskupjeti. Neće biti dizanja cijene do dopunskog osiguranja, kao i participacija. Planiraju veća izdvajanja za znanost, učenje dva strana jezika, robotiku i programiranje u dječjim vrtićima. Siromašnim učenicima srednjih škola garantiraju besplatan prijevoz, a za ostale subvencioniran. Nastavljamo s obrazovnom reformom i kurikularnom reformom. I ovdje još jednom jasno otklanjam bilo kakve insinuacije da je ta reforma stala. Tvrde da će smanjiti porez na dobit, podići ulazak u sustav PDV-a na 300 tisuća kuna. Lokalnim jedinicama obećavaju prepustiti porez na dohodak od kamata, te porez na promet nekretnina koji će smanjiti na 4%. Nude i poticaje za zapošljavanje mladih. Plenković je predstavio i udarnu ekipu prve na listama. Zdravko, Goran, Oleg. A poslije su se okupili u središnjici kako bi brusili izbornu strategiju. A kako HDZ planira ostvariti ono što nudi u programu, pitaju se poslodavci i sindikati. Kritični su i čelnici opozicijskih stranaka, u HDZ-u vjerodostojnost, kažu, sumnjaju. Dualno obrazovanje, dva strana jezika, robotika. Škola je kakvu vidi HDZ, no sindikate zanima kako će to financirati. Bez milijardu kuna dodatno ulaganja u osnovno i srednje školstvo nema pravih promjena u školstvu. Izostaje čak i konkretan odgovor na pitanje što će biti s kurikularnom reformom. Čelnik Živog zida slične obećanja kaže već čuo. Te stavke me podsjećaju na vrijeme kad je 2003. Ivo Sanader predstavljao. Sličan program, znamo što se dogodilo. Božo Petrov želi znati kako će HDZ-ovo smanjenje stope PDV-a utjecati na punjenje proračuna. Skeptičan je prema stvaranju novih radnih mjesta. Smiješno da se govori o 180 tisuća radnih mjesta. Iskreno, ja bih volio baš radi tih obećanja da se sad ujedine SDP i HDZ. Jedni su obećali 140, drugi 180, još ćemo trebati uvoziti radnu snagu kad oni budu skupa. Iako nije vidio HDZ-ov program, Bandić do jučerašnjim partnerima ne vjeruje. Pa oni mogu predstavljati što god hoće, sve to Petra u šumi. Ali neće to napraviti, ja vas uvjeravam. Pa zašto nisu napravili 4 puta? Programa o čijim naznakama slušaju već danima, dotakli su se i u SDP-u. Tko o čemu, HDZ o poštenju i vjerodostojnosti. Delimitiranje porodnih naknada od 6 mjeseci košta 1,5 milijardu kuna. 1000 eura za svako novorođeno dijete košta 350 milijuna kuna. U SDP-u poručuju da bi HDZ-ove mjere uzrokovale milijarde kuna manjka u proračunu.